Već dugi niz godina odnos vijeća osječkih gradskih četvrti i mjesnih odbora i gradske uprave bio je u najmanju ruku narušen, a uz to su uslijed COVID krize značajno smanjena izdvajanja iz gradskog proračuna za njihove kapitalne projekte. To bi se od danas trebalo promijeniti ponovnim uvođenjem redovnih sastanaka gradonačelnika i predstavnika mjesne samouprave. Predsjednici gradskih četvrti mjesnih odbora su prvi na kontaktu sa svojim sugrađanima, najbolje znaju potrebe i prioritete u svojoj ulici i u svome kvartu i smatramo da im treba dati veći legitimitet, odnosno više ih slušati, jer slušajući upravo predstavnike određenih četvrti i odbora, slušamo svoje sugrađane. Kao što znate, radimo na pripremi proračuna za iduću godinu, želimo čuti sve prioritete koje imaju, od najmanjih do najvećih. Gradonačelnik je najavio i kako će u buduće minimalno jednom godišnje zajedno s pročelnikom za komunalne djelatnosti te direktorima gradskih poduzeća ići na sastanke u gradske četvrti i mjesne odbore gdje će vijećnici moći postavljati pitanja i davati inicijative, a problemi će se rješavati na licu mjesta. Uvodi se i nova koordinacija gradskih poduzeća. Jer grad Osijek je dugi niz godina imao problem sa, rekao bih, neracionalnim trošenjem novaca zbog nekoordinacije gradskih poduzeća. Više puta ste svjedočili kao i sam, na što sam tada i upozoravao dok sam bio u oporbi, da imate da se danas asfaltira neka ulica koju asfaltira gradska firma, a nakon mjesec dana dođe druga gradska firma i raskopava tu ulicu jer mijenja primjerice neke kablove ili bilo šta tako slično. Sada ćemo imati koordinaciju. Ovo tijelo, koje će voditi pročelnik odjela za komunalne djelatnosti, usklađivat će se i s prioritetima gradskih četvrti i mjesnih odbora. Na taj način dodatno bi se trebao uštedjeti novac, ali i realizirati puno više prioriteta, kazao je Radić. Ja apsolutno kao gradonačelnik podržavam gradske četvrti i mjesne odbore i njihove predstavnike. To su upravo ljudi koji su birali građani na izborima za tu razinu tijela i koji znaju najbolje probleme u njihovoj gradskoj četiri mjesec odborima, jer su konstantno na komunikaciji s građanima. Oni trebaju reći koja klupa, koji nogostup, a mi smo tu da pratimo zajedno sa svojim gradskim poduzećima koja do sada to nisu stavljali u plan svog održavanja. Govorimo prvenstveno o Unikomu i Vodovodu. Istaknuo je kako će se sastanci s predstavnicima mjesne samouprave kao i koordinacije gradskih tvrtki održavati često, te pozvao i građane da se svojim inicijativama obrate vijećima gradskih četvrti i mjesnih odbora.